Dragi braćo svećenici, dragi društveni, dragi prijatelji, od srca vas pozdravljam i želim dobrodošlicu na današnji dan u crkvicu koja je trenutno crkvica gdje se slavi župni blagdan Svetoga Cirila i Metoda. Od srca pozdravljam i predvoditelja ovoga misnoga slavlja, patera Ivana Miklenića, župnika sa Trsata, a onda znamo i dobro da je naša župa nastala dijelom i od Trsata. Ovo svetu misu, između ostalo, prikazujemo i za pokojne iz obitelji Krkurić, Pečarić i Domac, slavit ćemo nas na slavenskom jeziku, a dragoga patera Ivana molim da započne misno slavu. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любви Божья и общение Святого Духа будет со всеми вами.
Oh.
ниже по колену, предаю се прежде и хвалим за прелови и да с ученикам своим благое. Примете и радите от сего си, сего есть тело мое, еже за ви предаю се. Oh.
svakoga smučenja bez pečali, čajuće blaže nakon upadnja i javljenja spasa našego Isuka Hrista. Gospodi Isu Hrste, iže reća poslovom svojim, mir postavljaju vam, mir moj daju vam. Ne zri grijeh naš, na vjeru svoje crkve svoje, duže povori svoje, umiriti i sjediniti izvoli, iže živeši i cesasteši va vse veki vikov. Hrvati su imali privilegiju da Boga slave na svom starom jeziku, kako se jezik razvijao, tako je misli ostao stari, a govorni malo drugačiji stari. Ove riječi koje danas koristimo nisu baš previše lijepe, stari jezik to nije imao. Pa nas evo to obvezuje da upravo budemo ponosni, ali i traži se naše zalaganje, da da vjere drugima svojim životom koje evanđelje prenosimo. Stavlja nas po zakonu Čivila i Vreda, sve Gospodin blagoslovi i čuva. Gospod s vami.